Prošlo je 27 godina od stradanja mjesnog bošnjačkog stanovništva Gornje Bioče u općini Ilijaš, koje je početkom 1992. godine srpski agresor zarobio i zatvorio u prostorije osnovne škole, nakon čega je odvojio žene i djecu od muškaraca te ih odvodio u logore, kao što su željeznička stanica u Podlugovima i planina kuća u Semizovcu. U nedjelju je obilježena 27. godišnjica stradanja stanovnika Biočea. Program obilježavanja počeo je okupljanjem na centralnom spomen obilježju šehidima Bioče, gdje je održan čas historije i obraćanja prisutnih, a brojne delegacije položile su cvijeće i odale počast. Pored brojnih građana, porodica šehida, predstavnika boračkih udruženja, godišnjici u Bioči prisustovali su i predstavnici grada Visoko na čelu sa predsjedavajućim gradskog vijeća Bajrom Fejzićem. Na ovom mjestu neki su mislili da će vječito ostati, ali evo vidite, danas smo mi tu, danas su mnogi moji saborci. Mene je jako dirnula priča gospodina Emira Hanđića koji me pozvao da dođem na ovo mjesto. Diraju me iz dana u dan priče mojih prijatelja, mojih saboraca i svi oni koji su dali živote da nama bude danas i ljepše i bolje. Ali ja vam sa ovog mjesta poručujem, borba za državu, znači, nije završena. To mnogi ističu, znači, i u parlamentima i u skupštinskim, znači, klupama, znači, kantona i u lokalnoj zajednici. Borba za državu se nastavlja. Vi znate šta se sve dešava na prostorima Bosne i Hercegovine i ja vas molim, nemojte odustati. Nemojte odustati tamo gdje smo mi krenuli davne 91. 92. Nemojte zaboraviti ove žrtve, znači na ovom panovu ispred i ine žrtve koje su dale živote da nama, našoj djeci, našoj unčadi bude i bolje i lakše. Neka im je rahmet i neka im je laka zemlja bosanska. Hvala vam još jednom. Već 3 godine predsjednik organizacionog odbora obilježavanja stradanja stanovnika Bioče je Emir Hanđić, dijete šehida Bioče koji je 92. godine imao 8 mjeseci, a 5 godina kada su tijelo njegovog oca pronašli u masovnoj grobnici Žerovanj i kada mu je klanjana dženaza. Nisam pustio da me sad ta bol, sad ta tuga u životu slomi. Danas ovdje stojim pred vama i svake godine ću se truditi da ovdje u Bioče obilježimo stradanje 47 nevino ubijenih Bošnjaka. Hvala vam što ste odvojili svoje vrijeme u ovom mubarek mjesecu i došli ovdje da čujete priču o ljudima koji su pobijeni samo zato što su bili Bošnjaci. Kompletno, dakle, biočko stanovništvo je napadnuto 1992. godine, u zadnjoj sedmici mjeseca maja. Žene i djeca otišli su u izbjeglištvo, a ljudi, oni koji su mogli da se brane, pokušali su naći načina kako da izađu iz Bioče. Jedni zatočeni su ovdje u područnoj mjesnoj školi koju vidite iza nas i tu su bili nekoliko dana. Dok je druga grupa u kojoj je bio i moj otac zarobljena nakle u Ahatovićima, odatle uvedena u Rajlovac, iz Rajlovca u Podlugove i iz Podlugova na brdo Žerovanj gdje su i ubijeni. U okviru obilježavanja 27. godišnjice stradanja stanovnika Bioče upriličena je posjeta spomen obilježju u naselju Selimovići, gdje je položeno cvijeće na spomen obilježje i proučena fatiha šehidima. Nakon toga uslijedila je i posjeta spomen obilježju na Trešnicama. Ovo je najveće stradanje Bošnjaka na području općine Ilijaš. Ovo selo je brojalo 52 domaćinstva, a dalo je 47 šehida. Za zločine u Bioči niko nije kažnjen, procesuirani Srpko Pustivuk je oslobođen. Došao si ovdje, gdje je najnezahvalnije bilo doći, ovdje gdje je najluđe bilo stići, ovdje gdje je ipak najjunačkije bilo naići, jer ovdje se ne živi samo da bi se živjelo, ovdje se ne živi samo da bi se umrlo, ovdje se i umire da bi se živjelo.